Rođen sam 1972. u Beogradu. Roditelji su mi upravo te godine uslijed hrvatskog proljeća, buđenja nacionalne svijesti, imali problema živeći u Srbiji. Onda su 74. doselili u Split. Znači, Split je moj grad u kojem sam odrastao, živio, sve lijepe uspomene ostaju zabilježene. Osnovnu školu pohađao sam na Kmanu, poželio sam se baviti sportom. Naravno, imali smo lokalni nogometni klub, zvao se Udarnik. Upisao sam se u radnički nogometni klub Split i postao dobar golman. No, naravno, kao i svakog Splićana, vuklo me je da pređem u Hajduka. Pod kraj osnovne škole to sam uspio. Odradio sam dva treninga u dvorani, tada je trener bio Sergej Krešić. I nakon toga sam se pozdravio s nogometom. Rođen sam u Splitu, gdje sam i proveo većinu svog života. Ne znam, kako sam bio dijete, nisam nikada razmišljao čime će mi budućnost biti ispunjena, što znači uopće ovaj grad, što mi znači država. Završio sam osnovnu u Splitu, završio sam srednju matematičku gimnaziju u Splitu, upisao filozofski fakultet. Evo, već godinu dana se mogu ponositi titulom magistra edukacije hrvatskog jezika i engleskog jezika. Profesor po struci. Morat ću za godinu dana biti nešto drugo. Morat ću se zaposliti negdje gdje to mi neće biti uopće potrebno. Ali to je ljepota onda ovoga grada. Imaš priliku birati što ćeš biti sutra, što si danas, ne mora značiti ništa. Izlasci, zabava, to je bilo gotovo svakodnevno. Kad ne bi imali novca kao ekipa, onda što uglavnom nismo imali, onda bi bio džir po Mateuški, tamo bi se nalazili, družili, prepredali događaje, svak sa svoje strane. Momci, cure, druženja, poznanstva. Bilo je lijepo s te strane. Kad bi imali ipak novaca, onda odemo, kada je bio Hollywood, diskoteka Hollywood, aktualna. Život se svodio na od danas do sutra, kao svakog mladog čovjeka. Bez nekih velikih ambicija, bez pogleda na sustav. Sustav koji je tada funkcionirao na svoj način. Možda su stariji roditelji, moji naravno brat i drugi, imali svoj značajniji uvid u političku situaciju i odnose koje su vladali u društvu. Meni kao mladom čovjeku tada politika apsolutno ništa nije značila. Ispunio sam cilj nogometni i prebacio sam se na borilačke sportove. Tada je bio aktualan full kontakt karate klub Hajduk koji je vodio Branko Cikatić. Prije toga sam bio u Jeet Kune Do klubu kod Branka Tenžere. Sve su to sportske legende grada Splita i tadašnji moji uzori, pa mogu kazati danas. I onda me povuklo dalje. 89. 90. u stvari imali smo tu reviju na gripama tajlandskog boksa. Gripe su bile pune. Izlazio sam s pjesmom Ustani Bane. Tada je već nacionalni ponos bio izgrađen i ne samo kod mene, naravno, već i kod većine ljudi. Uglavnom, znate, bilo interesantno jer smo imali borbe protiv srpskih protivnika iz Srbije, tadašnjih sportskih prijatelja. Ni danas nismo, da ne održavamo kontakte određene razine, ali ipak previše vremena prošlo da bi to moglo biti nešto previše intenzivno. I onda sam upisao fakultet,
međutim došao je rat. Već smo svega tuđeg siti. Ne tražimo što je tuđe. Al ne, nećemo više biti tuđe sredstvo i oruđe. A da vas da krvarimo za probitak tuđim svatom, već sad gromko uskliknimo: Hrvatska Hrvatom. Nisam imao priliku u samom startu, u samom početku priključiti se obrani domovine poput mog imenjaka, poznanika, pa i prijatelja Pucka. Bio sam na odsluženju vojnog roka u JNA. Po povratku uključio sam se odmah u redove Hrvatske ratne mornarice, nekako pretpostavljajući da je u Splitu baza mornarička i da je to pozicija s koje treba krenuti. Međutim, nije bilo oružja. Prošao sam liječničke preglede i sve. Nije bilo mogućnost odlaska na bojišnicu zbog tih objektivnih razloga, a Vukovar je gorio. I svi putevi su me nakon toga vodili u HOS. Tu je bilo nekoliko mojih sportskih prijatelja iz djetinjstva. Uključio sam se odmah u obuku, podizanje fizičke spreme. U tom procesu obuke, u procesu formiranja prvih vodova koji su odlazili na bojišnicu. Dubrovnik je bio okružen sa svih strana, išli smo gliserima. Gliserima sa Pelješca. I tu je uloga Hrvatske ratne mornarice pokazala svoje pravo lice i svi ti ljudi, momci koji su upravljali tim brodicama, to su istinski heroji. Nakon toga izvršili smo popunu redova 159. brigade u Zemuniku, Zemunik Donji, Zadarsko zaleđe. I tamo smo 7 mjeseci bez smjene čuvali položaj Gradinu, koja je bila istureni punkt, koja je bila jedno slijepo crijevo vučeno između njihovih položaja i zrakoplovne baze, gdje su i prvi moji suborci izgubili živote. To je bilo najteže od svega, kad ti pogine suborac. Živiš u sredini, okružen si s ljudima koji su tvoji, koji su uz tebe, ali to nije samo za ovo vrijeme, to je bilo isto i prije 5 godina, to je bilo isto i prije 10 godina. Ovaj grad je značio isto i za mene, kao što i znači za moju majku i za mog oca. Mislim, značio je za mog oca. On je došao u Split, nije rođen u Splitu, ali volio ga je više nego, pa mogu reći više nego iko ovdje. Jer dao je ono što mnogi neće imati priliku dati, ili neće moći dati, ili neće htjeti dati, ili neće imati hrabrosti dati. Dao je ono što ja sad proživljavam. Ja sam u cvijetu mladosti, imam niz izbora ispred sebe, mogu birat što ću, kako ću, gdje ću. On je imao samo jedan izbor i od kojeg nije bježao. Dao je svoj život. Ako li se vrazi maše da se slavni rod nam smrvi, branit ćemo što je naše, sve do zadnje kapi krvi. Već nas neće zastrašiti niti patnjom, niti zlatom. Vijek će nam ideal biti Hrvatska Hrvatom. Ranjen sam na toj bojišnici. Mina mi je otkrinula dio noge. I tada sam doživio slom. Psihički, fizički, emocionalni.
jer više ne mogu pridonijeti obrani domovine. Jer sad domovina mora pomagati meni. Ali nakon oporavka, najgodno me iznenadio poziv zapovjednika iz HOS-a da se vrati na bojišnicu i pomognem. Počela je operacija Maslenica. Ja je danas nazivam majkom svih bitaka iz Domovinskog rata, jer tu se sukobile najelitnije postrojbe i s naše strane, sa strane neprijatelja. I tu smo im pokazali da smo jači. Nakon toga sve je bilo drugačije. Pomagao sam suborcima u Škabrnji. 43 dana moja postrojba držala je 5 dužnih kilometara područja mjesta Škabrnja i okolo i okolnih područja na čelu sa legendarnim Tomom, koji je bio i alfa i omega svakog našeg poduhvata, pa i toga. U to vrijeme mislim da smo bili prihvaćeni kao branitelji, kao ljudi koji ginu na prvoj crti bojišnice. Nikome nije smetalo tada ni oznaka, ni odora, jer narod je znao ko dolazi s prve crte bojišnice i ko gine. Postoje ona najbolja izjava, šta su rekli, Bogu se mole i vojniku samo kad dođu problemi, kad problemi otiđu, onda je zaboravi se i Bog i vojnik. To je najbolje rečeno u toj izjavi. Branitelji danas tako rečeno, mi kad smo to tek počeli crtati, u stvari bi je najveći problem što s tim mora dokaziva ljudima da hrvatski branitelji nisu ustaši. Kao što su ih nazivali Dežulović, Lucić, Tomić, Markovina i svi ti. A onda ono, mislim, uopće ne mogu to vjerovati da se to moglo desiti ljudima koji su tako reći stali branili. Oni su u rangu Isusa, jer Isus je dao svoj život za druge. Oni su dali svoj život za nas, samo su oni to radili totalno drugačije. Oni stali s puškom, Isus je rekao, evo razapnite me, ovi su stali s puškom i zaustali nešto puno jače i puno veće od nas. Danas ti ljudi su ono, proziva ih se za ovo, za ono, za penziju, za ovako, za onako. A svaki od njih je u glavi izgubljen čovjek, jer je svi piju tablete, svi su na... Oni su izgubili život i mladost i sve da bi ga se danas prozivalo, mislim, to nije u redu. Danas će mnogi govori kako jedna obitelj nije potpuna bez oba roditelja, da je bolje imati veću obitelj. Ja bih se složio, ja bih volio imati to iskustvo. Ja bih volio imati iskustvo 5 braće, sestara, da se svađam s njima za zadnju žlicu Nutele, da se mogu tući s njima, ali... Nije sve tako kako kažu crno-bijelo, nije sve tako kako kažu na papiru. Bit dijete poginulog branitelja zasebna je priča, u potpunosti drugačija. Imao sam samo majku koja je dala sve od sebe, dala je 200%, dala je 300%, prestala je brojat nakon 400%, dala je sve od sebe da bi mi priuštila život gdje neće mi falit, gdje mi neće nedostajat ta čvrsta ruka, gdje mi neće nedostajati ta očinska figura, gdje mi neće nedostajati netko ko će me naučiti kako voziti auto, netko ko će me naučiti kako braniti curu, kako biti uz one do kojih ti je stalo. Moja majka je dala sve od sebe da bi meni život bio bez propusta, ali nije uspjela. Ona je ostvarila što je ona htjela, ali ja sam opet morao između redaka od tuđih ljudi i od drugih priča naučiti što znači imat nekoga ko će biti tvoj otac, tvoj tato, jer ja ne mogu reći tato. Ja ne mogu reći čale, ne mogu ga poslati u neku stvar, ne mogu se svađa s njime jer smo htjeli nešto napraviti, ali napravili drugačije. Ne mogu se svađa s drugom osobom, nego sam uvijek imao nježnu, brižnu majku koja je htjela da budemo normalna obitelj, ali uvijek je falilo nešto. Bila je rupa, bila je golema rupa. Dobro, nisam nešto previše istraživao, ali sada kad znam na pamet, nisam plaćao dopunsko dok sam bio u školi. Hvala im na tome. Ali evo da radim, jedno ljeto mogao bi isplatiti sav taj iznos sam, možda mjesec dana bi mi trebalo. Ali nisam imao neke beneficije, nije bilo lako. Ne možemo glumiti da je toliko toga olakšano. Ali sad kad bi neko pitao moju majku ili mene, jeste li zadovoljni s tom penzijom, s tom mirovinom, taj novac, imaš
imaš ta mjesečna primanja. Dobro, bi li ti da tebi oduzme noca ili nekog člana obitelji za par tisuća kuna mjesečno? Ušute. Svi ušute. Nestat može kruglje zemne, sunašce se može maći, ali naš će uvijek spremne na braniku roda naći. Dusit će nas pradjedova bodrit vjerom obilatom, kličući nam iz grobova Hrvatska Hrvatom. Vidite, u toj kolotrčini poratnih događaja svi smo krenuli nekim svojim putem koji možda nismo željeli. Naime, sigurno nisam očekivao da ću sa 20 godina biti teško ranjen i po procjeni liječničke komisije nesposoban za posao. 4 godine sam tražio posao, bilo kakav, nisam ga dobio, jer u svojoj tadašnjoj struci kao strojarski tehničar liječnička komisija je zaključila da nisam zdravstveno sposoban za obavljanje toga posla. I onda naravno, krenuo sam dodatnu edukaciju. Pisao sam visoku školu za sportski menadžment koju sam završio, stekao zvanje sportskog menadžera. Nakon toga još 2 godine ekonomskog fakulteta u Splitu. Tu sam stekao zvanje projektnog menadžera. Tako da, evo, sad još uvijek nisam zaposlen, ali pridonosim u tim segmentima preko sportskih klubova koje sam uključen, klub sjedeće odbojke, Split, preko udruge veterana 9. bojne HOS-a. Još jedan proces edukacije mimo fakulteta završio sam za ronioca. Sudjelovao sam na više od 100 ekoloških akcija proteklih, evo sad će 20 godina. I uvijek težim, dakle, kroz tu edukaciju, kroz nove spoznaje, biti društveno koristan. Murale sam počeo crtati 2003. Prvo su bili Hajdukovi grbovi, tili smo prešli za 100 godina Hajduka. Onda sam ubrao da ti hrvatski grbovi u stvari smetaju i onda smo se okrenuli na druge stvari. Crtali smo Hajdukove grbove, imali probleme kao da crtamo grbove partizana. Ulazili smo u probleme sa svim živim, svim mogućim, nije mi bilo jasno. I onda smo krenili na Vukovarsku uz tada Stipe Lekić bija tajnik Torcide i pa je dogovor da radimo Vukovarsku. Kad smo crtali tu Vukovarsku, prvo što je bilo, došla nam je žena, profesorica u školi, rekla plaćući, momci moji, ovo što vi crtate, to ja ne smijem predavati u školu. I onda je krenilo. Oluja, Vukovar, crtali smo ljude koji su poginuli u ratu. Znali smo da će im to smetati, zato smo crtali. Imali smo problema, borili smo se s tim i izborili smo se. I sad imamo slobodu, tražimo dozvolu, crtamo i to je tako. Prvo Bljesak. Bljesak je bio iznenađujući. Naprosto događa jedan koji se nije mogao pretpostaviti da će tako, bar ja nisam mogao pretpostaviti, tako brzo i efikasno se dogoditi. I onda se čekala se ta završna operacija. Sve je visilo u zraku. Pripremalo se. Osobno nisam sudjelovao u Oluji. Bio sam na rehabilitaciji, ali sam baš te dane, kao i svi ranjenici, osluškivao događaje. Pratili smo televiziju, novine. I onog trenutka kad smo doznali, skužili što se kaže, da se krenulo njima s leđa, znali smo da će uspjeti. Oni su se mislili da će krenuti frontalno, a išlo je se s leđa. Velika mudrolija naših generala i stratega. I nije bilo tada sumnje kad smo imali tu spoznaju da će uopće, da neće uspjeti operacije. Morala je uspjeti. I uspjela je. Mislim da sam događaj oslobođenja Knina, izlaska na tvrđavu. Ja nemam riječi za to, kao ni mnogi svjedoci događaja. Zato moramo u budućnosti
ovaj dan, dan pobjede, opet kažem, staviti u prvi plan kao nacionalni blagdan, nacionalni praznik, nešto najveće što se može slaviti u domovini našoj Hrvatskoj koja je krvlju stvorena i obranjena. Zahvalnost je smiješna riječ sama po sebi. Zahvalan si nekome ko ti učini nešto. Zahvalan si jer je tebi učinio nešto. Kako zaboravljamo, kako nitko ne vodi računa o tome da trebaš biti zahvalan i onima koji te ne poznaju, a učinili su nešto za tebe. Prihvati to. Nije on dao svoj život. On je dao sreću svoje obitelji koja je izgubila oca i muža i sina da bi ti mogao mirno danas disati. Šta to predstavlja? Najjači mi je datum 30. svibnja, da budem iskren. To mi je datum na datumima zabranjenje. Oluja ko oluja. Najbolje piše na ovom paroli gore na Pojankama. Misliš da nas neće biti, da će nas pokoriti, ali kolo za 95. naše snage prema Kninu lete. Mi za tu sve rečeno. To svakome Hrvati treba tako biti u glavi. A ovi ostali imaju svoj problem, već sam to rekao. Nakon svega danas kad pogledam situaciju, mogu se prisjetiti s tugom i boli, ali i s ponosom svojih poginulih suboraca. To su rane koje ostaju. Baš na ovom ovdje području bili smo smješteni u vojarni na Visokoj. Jedno vrijeme, više je nema. Ovdje smo izlazili u lokalne kafiće koliko bi nam to dopustilo vrijeme oporavka između dvije bojišnice. A i živim u ovom kvartu pa me nekako sve to veže i povezuje. Prije neki dan bio sam ovdje sudionik opće mobilizacije kad je gorilo. Split je bio ugrožen od požara. I u tom trenutku probudilo me, duboke su me emocije probudile. Jer sam vidio te mlade dečke, pripadnike Torcide, iskrene mlade ljude koji skaču u kriznim momentima srcem. Gledam je da idu srcem kao što smo mi išli u ono vrijeme. U kratkim gaćama i šlapama napunili su prvi autobus. Autobus nije mogao krenuti. Poslovce nije mogao krenuti. Moliš ih da izađu, neće da izađu. 10-15 minuta dok nismo počeli vikati na njih, čupati jednog po jednog za ruku. Jer to je ono što ih nosi. Nosi, žele ići, ali ne možeš. Naprosto identično. Eto. Naša današnja mladost je uglavnom pod salom kritika. Ne žele da rade, ne žele da uče. Ako nešto i nauče, odlaze vani. Ako izražavaju svoje nezadovoljstvo protiv sustava putem navijačkih aktivnosti, naziva ih se pogrdnim nazivima iz onoga sustava i to je tužno. Tužan sam radi toga kad vidim da je to sasvim drugačije. Da je mladost ona koja ukazuje na pravi put i da nemam prava sumnjati da će ta mladost u buduće preuzeti sustav i da će konačno doći do smjene generacija koja je neophodna u ovoj našoj napaćenoj domovini, da bi se napravio korak naprijed. Ponosim se njima, kao i na sve svoje suborce iz onoga doba, jer svi smo mi bili mladi. I nemoj nikad reći da uzalud je bilo, prijatelju. Nije bilo ni kad dijelili smo žvake, sjećaš se. Na čelo bi mi sličicu zalijepio i cerio se onim osmijehom divljeg proljeća kakav ti je na licu sjao svaki put kad si barem pola koraka bio ispred mene. Nije uzalud prijatelju bilo ni kad od čače uzeo si motor u 4 pred zoru. Poslije nasmijena lica,
crvena od vitra i pleske. Nije bilo ni katana ostavila, ni kad si ispred nje za 3 dana smijom prošao. Kako Božja ruka čudne staze crta, na njoj uvijek ti, prijatelju. I Marko, Stipe i gomila pjesme s njima. I kad je stazu u Božju rov tenkovski prekinuo i kiše zadobila okus barutnoga praha, nije uzaludno bilo. Jer tad smo smijali se kao nikad prije, molili se Bogu kao nikad prije i ljubili kao nikad prije. Kako ti je onda hladni pogled u 3 vrele rane na prsima mojim zaronio. Dovoljno duboko da me smiri. I svi orkani svijeta oslobodiše se tada, valovi inata i gorčine. Najsnažniji si bio, prijatelju, tih poput raspalog maslačka i otporan ko hrid. I što se više ne daš, prijatelju, osmije si te više kruže. Osmije si djece, prijatelju, moje, Stipine, Markove, tvoje. U njima smo još sličniji sebi, divlji i pitomi. A oni spremni da mijenjaju svijet. Kako to slatko zvuči. Zato nikad nemoj reći da uzalud je bilo, prijatelju.